Dragi ljudi, pozdrav, ja sam Mato Topić, dobrodošli u novi video. Evo, kao što i sami možete vidjeti, unazad godinu dana zaista sam obrađivao mnoge teme, razne aktualnosti, puno onih stvari koje se tiču naših života i sretan sam, Bogu zahvalan, ne samo na svima vama koji ste dio ove naše obitelji, već sretan sam zato što mnoga svjedočanstva su mi pristigla u poruke, u onaj inbox, razne priče, razne situacije, konkretne stvarnosti gdje im je neki video, neka tematika, neka izgovorna riječ bila na dobro u životu, pomogla da ste se uspjeli ishrvati sa nekim problemima, nekim navezanostima, ovisnostima, pa pronaći i onu mrvicu svjetlosti u cijelom mraku gdje ste se nalazili. I sretan sam što vidim da zajedno nekako rastemo, izgrađujemo se, također i ja osobno. Puno videa je imalo jako lijepu gledanost. Jedan od najgledanijih videa je taj gdje sam govorio o životu u Njemačkoj, zašto sam se odlučio vratiti nazad. I ne samo da je taj video jedan od najgledanijih, već i dan danas dobijam jako puno poruka ljudi koji su van Hrvatske, ne mora to sad striktno biti Njemačka, dakle sad su trenutno u Kanadi, u Irskoj, Njemačkoj, Italiji, Austriji, razmišljao da se vrate u Hrvatsku i onda me pitaju: Mato, bio si vani, vratio si se nazad, da li si požalio? Pa evo kratko za one koji nisu gledali taj video gdje sam pričao o tome kako sam i koliko živio vani. Dakle, 3,5 godine sam živio u Njemačkoj, bavio sam se i nogometom, imao sam i neke ugovore s nekim klubovima, od toga sam imao isto donekle neku zaradu i radio sam više poslova, pogotovo evo pred kraj, prije nego što sam odlučio se vratiti nazad za Hrvatsku. Dakle, osjetio sam i raditi i zaraditi i trošiti i naravno evo iz te prizme kada sam i komentirao život u Njemačkoj nisam ništa popljuvao. Smatram da na koncu, na kraju krajeva, najvažnije gdje se čovjek osjeća sretno, ispunjeno, da li sebe negdje pronađe. Dakle ovako, što se tiče Hrvatske, nakon te 3,5 godine vani, vratio sam se, živim tu već evo sada 2,5 godine praktički. Kakav je moj dojam, kakav je moj osvrt i što bi drugima koji možda potencijalno razmišljaju da se vrate nazad mogao savjetovati i preporučiti? Pa vidite ovako, da li sam sretan što sam se vratio? Jako sam sretan. Da li mi je lijepo u Hrvatskoj? Je. Da li sam požalio što sam se iz Njemačke izvana vratio u Hrvatsku? Ni u jednom trenutku nisam. U početku moram priznati, jako teško mi je bilo. Došao sam, sva sreća, imao sam malo neke ušteđevine sa strane jer sam znao da će mi za početak sigurno trebati. Došao sam, prva plaća mi je praktički bila 3.000. Znači, kad sam krenuo raditi, za 3.000 kuna sam radio, dok platiš ovdje u Zagrebu stan, praktički već i na ne nuli, već u minusu. Tako da ovaj jako težak je bio početak, sva sreća imao sam neke ušteđevine, no s vremenom, kako sam se i na poslu pokazivao, stjecao sam i razne vještine, znao sam koliko vrijedim, što mogu, koliko mogu dati i znao sam da se ne želim zadovoljavati sa nekim mrvicama. Svjestan sam bio da je situacija u Hrvatskoj dosta i teža i moraš se više možda i namučiti, više tražiti, više trsit, ali sam duboko vjerovao da u Hrvatskoj je moguće. Da nisam vjerovao, ne bi se uopće ni vraćao nazad. Prva plaća mi je bila katastrofalna. Dakle, nakon prvog posla, pa drugog, trećeg, evo, došao sam sada do toga da imam jako lijepu i fiksnu plaću, da imam jedan i varijabilni dio, da radim u jednoj jako stabilnoj firmi gdje dobijemo i božićnice, gdje dobijem uvijek neke i nagrade, poticaje, gdje se cijeni radnik, cijeni se onaj koji se trudi, cijeni se rad, zalaganje, rezultat. Tako da u Hrvatskoj, isto kao i u Njemačkoj, isto kao i u bilo kojoj zemlji gdje god se nalazio, ima naravno i onih nekih privatnika koji će tetošiti svoje radnike, neće ih poštovati, neće im isplaćivati, malverzacije će biti razno razne. Toga ima svega, vjerujem, i to sam doživio u jednoj Švicarskoj gdje zadnje neke novce nisam bio isplaćen. Dakle, tih nekih rupa i takvih pojedinaca i ružnih priča ima svugdje, jel tako? Tako i kod nas, ali opet vjerujem da je moguće. Ja sam evo živi svjedok da kad sam došao bilo je preteško, jedva sam krpao kraj sa krajem, trudio sam se, znao sam koliko mogu, koliko vrijedim, znao sam što točno želim, tražio sam mogućnosti, neka vrata se nisu otvorila i dalje sam kucao, vrijedan sam bio i posložilo se evo napokon sve kako treba, sve sjelo na svoje mjesto. Trenutno se nalazim u Zagrebu, to sam već i rekao, Zagreb mi se jako svidio, nudi jako puno sadržaja životnoga i za mlade i za stare. Ima milijun nekih opcija ako želiš maknuti se u prirodu, ima milijun opcija ako želiš u gradu na neko zbivanje, neki događaj, ipak je središte. S druge strane, blizu ti je more, blizu ti je planina, blizu ti je šuma. Dakle, tu sam evo nekako stvarno se prepoznao, upoznao sam jako puno lijepih, dobrih ljudi. Naravno da evo ja kad sam dolazio isto mislio sam, joj, dolazim, sad će me svi čekati raširenih ruku. Naravno da to nisam doživio.
veliki gradovi imaju svoje prednosti, ali jedna od mana je ta što opet neprimjetan si, dođeš u jedan veliki grad, nitko te niti primijeti, niti se tebi možda raduje, veseli, bez obzira što sam jako puno ljudi znao koji su u Zagrebu, s njima na koncu se čak ni dan danas možda nisam ni vidio. Jednostavno, Bog je gradio priču korak po korak i sad je sve lagano počelo sjerati na svoje mjesto i mogu posvjedočiti i mogu ohrabriti da tko god razmišlja da se vrati u Hrvatsku, da li bi došao ili ne bi, ohrabrio bi da se vrati, da posla ima tko god želi raditi, posla sigurno ima, puno ima i pojedinaca i mladih i mojih prijatelja pa i poznanika koji rade uz posao, glavni još neki dodatni posao. Dakle, novca također ima, e sad na nama je da li ćemo taj novac uzeti sa stola, to simbolički govorim, da li ćeš prepoznati prilike, da li ćeš zaista se truditi, da li ćeš sigurno to željeti. Smatram za mene osobno da plodno tlo, mjesto, zemlja gdje ja pripadam je moja zemlja gdje jesam i rođen. Ne osuđujem i ne mogu svakome reći gdje je najbolje za koga, to svatko ponaosob mora znati. Evo je moja cijela obitelj, mama, tata, brat i sestra, vani su u Njemačkoj, su, bore se, trude se i evo, nekako životne okolnosti su dovele do toga da su morali otići van i tamo još sada neko vrijeme sigurno će morati ostati. Ja sam se vratio ovdje, sam sam se borio, nitko mi nije plaćao niti stan, niti režije, sve nekako bilo palo na mene, ali sam sretan što sam kroz to sve ne samo izgradio se kao čovjek, izgradio i dodatno učvrstio još više svoj stav, već sam se i osvjedočio da je moguće. Sad znači imam taj osjećaj da me se baci u neki Zanzibar, ne znam gdje. Imam ove ruke, imam ove noge, dokle god tako razmišljam, dokle god imam taj stav borbenost, dokle god imam taj mentalitet pobjednika, znam gdje god da me se baci, gdje god da završim, naći ću način određeni, zato što načina uvijek ima. Mi ponekad mislimo da je to samo tako, eto, lako, odi na posao i sve ćeš imati. Pa nije ni u Njemačkoj ruku na srce tako. Ako ćeš ti sam živjeti u Njemačkoj, ako ćeš raditi, ne možeš baš živjeti kao neki baja, možeš doslovce da eto imaš za pojesti, da imaš za najnormalniji život ništa specijalno. Tako isto i ovdje. Tko želi više, ima mogućnosti za to, tko želi neku sredinu, tko ne želi raditi, gleda u svemu crno, tom nigdje neće biti dobro. Tako da želim te ohrabriti, posla ima, lijepih predivnih priča ima, predivnih ljudi svugdje ima, bitno je da si ti sretan gdje jesi, a ukoliko se lomiš, razmišljaš da li se vratiti u Hrvatsku ili ne, evo, ja sam živi svjedok da se može, da se isplati, ohrabrio bi te da se vratiš, ipak je naš jezik, možeš se puno bolje izraziti, možeš puno bolje i jednostavnije biti shvaćen i možeš tu graditi svoju obitelj, da ti djeca tu odrastaju. Ipak je ovo naše, naše trebamo ne samo voljeti, nego i čuvati, biti tu uz našu rodnu grudu i ne dati je nikome tako lako. S druge strane, trebamo biti i molitva i pomoć i svima onima koji su otišli eto trbuhom za kruhom. Ja znam da ne možemo sve situacije, sve okolnosti svrstati u jedan samo kalup. Svaka priča je za sebe posebna, jedinstvena, a ovaj video je više išao u tom smjeru za one koji se lome da li doći ili ne doći. Moj svakako savjet je dođi frende, bit ćemo ovdje skupa, gradit ćemo malo, što kažu, ciglu po ciglu, ali izgradit ćemo veliku jednu građevinu, prije svega u našem zajedništvu. Imamo toliko crkvi koje su pune, imamo toliko inicijativa za mlade, zajednica, jednostavno predivno jedno okruženje gdje se čovjek može izgrađivati, u tom zajedništvu rasti, a s druge strane, kažem, novca također ima, na nama je samo koliko želimo raditi, koliko ćemo htjeti i žrtvovati se i boriti se, bez obzira i na korupcije, svega toga ima. Naravno da je u Hrvatskoj teže po pitanju puno nekih stvari, zdravstvo je isto dosta onako oštećenije, slabije, siromašnije, ali vjerujem duboko da je moguće, sam sam se u to uvjerio i želim tebe ohrabriti, ako želiš se vratiti, načina, mogućnosti ima i nećeš u tome biti sam. Za sve vas, evo, koji još niste, slobodno stisnite dole ovo crveno dugme, subscribe ili pretplati se, ne znam kako ti piše, ili na nekom možda trećem jeziku, neki hanjčan tin, možda ti na kineskom imaš neki, šta ti ja znam, uglavnom to će pomoći da ovaj naš kanal, naša obitelj raste, da sve ono što radi može dolaziti do drugih ljudi. Mi se vidimo brzo u novom videu i aj sad, bok, odo ja, odo, imam najgluplja odjavljivanja s ovih videa, evo, obećajem, priznajem, aj.